Koliko si puta rekao od ponedjeljka krećem? Trening, manje mobitelanja, spavanje, čitanje. Štednja. Prvih nekoliko dana ide savršeno. I onda jedan dan preskočiš, pa još jedan. I 2 tjedna kasnije opet živiš potpuno isto. I onda zaključiš, nemam discipline. Ali možda disciplina uopće nije tvoj problem. Možda cijelo vrijeme radiš jednu grešku zbog koje nova navika praktički nema šanse preživjeti. Zamisli ponedjeljak ujutro. Ovaj put si ozbiljan. Alarm zvoni ranije. Ustaneš. Trening. Dobar doručak. Navečer nema besmislenog scrollanja. Legneš zadovoljan i pomisliš, sad sam konačno krenuo, utorak isto, srijeda isto, četvrtak već malo teže. U petak dođeš umoran s posla, sjedneš samo 5 minuta, uzmeš mobitel, trening preskočiš. Ma nema veze. Sutra ću, subota također propadne. U nedjelju već kažeš ajde od ponedjeljka opet. Prepoznaješ ovo? Problem nije što ne znaš koju naviku želiš. Vrlo dobro znaš. Problem je što svaki put pokušavaš promijeniti ponašanje koristeći istu strategiju. Više motivacije, više volje, više sile. I to neko vrijeme stvarno radi. Ali onda dođe loš dan. I upravo tu se otkrije najveća greška. Gradiš naviku za svoje najbolje dane. A dobra navika mora preživjeti tvoje najgore dane. Kad si naspavan, motiviran i raspoložen, nije teško trenirati. Teško je kad dođeš kući mrtav umoran, kad vani pada kiša, kad si se posvađao s nekim, kad ti je glava puna problema. Tu ne pobjeđuje motivacija. Tu pobjeđuje ono što si napravio prije nego što je loš dan uopće došao. Ali na to ćemo se vratiti. Jer postoji još jedna greška koja sve dodatno pogoršava. Kad odlučimo nešto promijeniti, želimo rezultat odmah. Nisi trenirao 6 mjeseci? Od sutra 5 treninga tjedno. Nikad nisi čitao. Od sutra knjiga tjedno. Trošiš cijelu plaću, od sljedećeg mjeseca nećeš potrošiti ništa nepotrebno. I zvuči ozbiljno, zvuči odlučno. Ali često napraviš toliko veliku promjenu da ti svaki dan postane test karaktera. A nijedan čovjek ne želi svaki dan polagati ispit. Zamisli čovjeka koji godinama nije trčao. Kupi tenisice, skine aplikaciju. Prvi dan otrči 5 km, drugi dan ga sve boli, treći dan ipak ode, četvrti preskoči. Tjedan kasnije tenisice stoje kod vrata, mjesec kasnije skupljaju prašinu. Što će zaključiti? Trčanje nije za mene. Ne, možda je samo pokušao postati trkač u 4 dana. Ali sada dolazi zanimljiv dio. Jer postoje ljudi koji ne izgledaju posebno disciplinirano, a ipak godinama rade iste dobre stvari. Kako? Njihova tajna često uopće nije jača volja. Zamisli 2 večeri. U prvoj ležiš na kauču, mobitel ti je u ruci, punjač pored tebe, a knjiga koju želiš čitati nalazi se u drugoj sobi, na polici. Što ćeš napraviti? Vjerojatno ono što je najlakše. Sada promijeni samo jednu stvar. Mobitel ostaviš puniti u kuhinji. Knjiga je već na jastuku. Odjednom ista osoba s istom količinom discipline ima potpuno drugačiju večer. To je ogroman aha trenutak. Često ne pobjeđuje najbolja namjera. Pobjeđuje najlakša opcija. Zato nemoj samo pitati kako da budem discipliniraniji. Pitaj kako da lošu naviku činim težom, a dobru lakšom. Želiš trenirati ujutro? Odjeća je spremna navečer. Želiš manje jesti gluposti? Nemoj ih držati metar od sebe. Želiš manje koristiti mobitel? Nemoj ga nositi u krevet. To zvuči banalno. Upravo zato ljudi to podcijene. Zamisli 2 osobe koje žele početi vježbati. Prva kaže od danas treniram sat vremena svaki dan. Druga kaže svaki dan ću napraviti 10 minuta. Ako želim više, napravit ću više. Nakon prvog tjedna prva osoba izgleda ozbiljnije. Nakon mjesec dana možda također. Ali onda dođe kaotičan tjedan. Posao, obitelj, problemi. Prva nema sat vremena, preskoči. Pa opet. Druga ima 10 minuta. Napravi ih. Nije imala spektakul trening, ali nije prekinula odnos sa svojom navikom. I tu dolazimo do stvari koju bih volio da sam puno ranije razumio. Cilj nove navike u početku nije rezultat. Cilj je dokazati sebi. Ja sam osoba koja se pojavljuje. 10 minuta treninga možda neće promijeniti tvoje tijelo, ali može promijeniti nešto važnije. Tvoj odnos prema treningu. 2 stranice knjige neće te učiniti stručnjakom, ali održavaju identitet osobe koja čita. 5 eura neće te učiniti bogatim, ali održavaju identitet osobe koja ne potroši baš sve. I zato je bolje napraviti malu naviku 100 puta, nego savršenu naviku 6 puta. Jer nakon 6 spektakularnih treninga imaš 6 treninga. Nakon 100 pojavljivanja imaš dio identiteta. Ali nemoj ovo pogrešno shvatiti. Ne govorim ti da zauvijek radiš minimum. To bi bila druga krajnost. Poanta malog početka nije da ostaneš malen. Poanta je da prvo izgradiš nešto na što možeš dodavati.
Temelj, prvo kontinuitet, onda intenzitet, prvo nauči pojaviti se, onda povećavaj rezultat. Jer čovjek koji stalno kreće iz početka nikada ne stigne do faze u kojoj navika počinje raditi za njega. Zato sljedeći put kada odlučiš promijeniti naviku, nemoj napraviti plan za motiviranu verziju sebe. Napravi ga za sebe nakon lošeg dana na poslu. Za sebe kad ti se ne da. Za sebe kad nemaš sat vremena. Za sebe kad motivacije nema nigdje. Pitaj koja je najmanja verzija ove navike koju mogu napraviti čak i tada. I onda promijeni okolinu tako da ti upravo ta odluka bude najlakša. Tu navika prestaje biti svakodnevna borba protiv samog sebe. Počinje postajati dio života. Sjećaš se početaka. Od ponedjeljka krećem. Možda ti ne treba još jedan ponedjeljak. Možda ti ne treba još jedan veliki plan. Možda ti treba nešto puno manje. Odluka koju možeš ponoviti i u srijedu kada ti je dan katastrofa. I u petak kada si umoran. I u nedjelju kada ti se ništa ne da. Jer upravo ti obični dani odlučuju hoće li navika preživjeti. Zapamti ovo. Naviku ne gradi ono što napraviš kad si motiviran. Naviku gradi ono što možeš ponoviti kad motivacije više nema. Ne pokušavaj svaki put dokazati koliko možeš napraviti. Dokaži sebi da se možeš ponovno pojaviti. Rezultat dolazi poslije. Ako ti je ovaj video otvorio oči, ostavi like. To mi pokazuje da želiš još ovakvih tema bez uljepšavanja. Pretplati se na kanal ako želiš sadržaj o disciplini, navikama i mindsetu koji možeš stvarno primijeniti. A ako znaš nekoga tko stalno kreće od ponedjeljka, pošalji mu ovaj video. Možda mu baš ovo pomogne da ovaj put ne odustane.